Evo tako, mi se uključili smo u proslavu Dana Svetog Vida koji grad obilježava, a naš je prilog taj što smo ovu našu kružnu nazvali Da ne bude tužna, pa imamo eto mnogih aktivnosti, umrednici, umjetnici izlažu svoje radove, naše none su pekle kolače, grad nam je dao namirnice pa će nam 3. maj skuhati i fažol i kupus, a ostalo je događanje da imamo ove godine nabacivanje koluta, izbijanje čunjeva, a imamo i našu ligu redovnu između naših klubova, takmičenje u pikadu, šahu, kartanju, pa će se to danas razigrati do kraja. To je uključeno 9 klubova umirovljenika u gradu Rijeci, radile su vrijedne ruke naših nona, kolači su različiti po izgledu i po kvaliteti, ali u konačnici svi su pomešani i svi se prodaju po promotivnoj cijeni 10 kuna kutija. Novac od prodaje kolača utrošit će se u humanitarne svrhe. Danas se igra turnir u Trešeti i Briškuli za muškarce i turnir u pikadu za žene. Igra se natjecanje pojedinačno u nabacivanju koluta i rušenju čunjeva. Prijava ima nekoliko desetaka u rušenju čunjeva na bacivanju koluta, a po 8 klubova umirovljenika sudjeluje u pikadu i Trešeti i Brišku. Dakle, nagrade za sve najbolje su ručak, znači fažoli, kobasice ili kobasice i zelje, a nakon ručka dijelimo nagrade najboljim klubovima umirovljenika u rekreativnoj ligi Matice umirovljenika grada Rijeke, koja se odigravala tijekom proljeća, znači najbolji šahisti, najbolje pikadorice, najbolji bočari i bočarice i najbolji igrači Trešete i Briškole u gradu. Dobro, ali meni je prvi put sada. Ja inače samo onako sa ovim nekim igram boće i tako, ne. Dobro je, mislim, nije ovaj lošo, zabava i to je interesantno, mislim, ne. I nije mene za 10 kuna za ručak, imam ja, samo ovaj, volim pobjed. Tamo se napravi samo 500, sad ne znam koji je rezultat, neću sigurno tamo dobiti. Ovdje, vidjet ćemo. I lijepo vrijeme, i fino je tako i... Pa inače smo mi i boćali za, mislim, za potok, to kao mjesne zajednice uvijek učestvuju, sad je završeno pa će dodjela. A ovo je fino ipak, svi da dođu, malo vide i razonode se i ručak bude i tako. Da se i vide se ljudi, jel tako, koji se nikada ne vide, pa dođu tu, vide se i tako, lijepo. Trice, bez ove i napola spade.